Lijepo pozdravljam sve gledatelje. Sada obećavam ovu želju da sam posjetio i Caritas u Banja Luki. Hvala Isus i Marija i lijepo pozdravljam ravnatelja, doktora Milenka i dobrodošli u našoj emisiji Pod puti. Hvala lijepa i zahvaljujem da ste došli i zahvaljujem i gledateljima koji su također poželjeli nešto čuti iz ovog Caritasa Banja Lučkog. I pozdravljam sve gledatelje. Evo, nadam se da će i ova emisija još doprinijeti da se još jasnije vidi što nastojimo učiniti, što smo učinili i evo, neke smo pogreške također napravili, ali također želim jasno i zahvaliti onima koji su nam pomagali u ovome. Ja sam sam primijetio da ste vrlo dobro radite. Sada bih vas na početku zamolio kako vas je Bog pozvao u duhovno zvanje i kako vam je zadatak povjerio Gospodin. Pa moram reći, ja potječem iz jedne obitelji koja je specifična. Dakle, rođen sam 50. godine, moj otac je tada bio došao iz Partizana, došao je kao član komunističke partije. Ja moram reći, ja sam još kao dijete najveći broj godina proveo kod svoje tetke i tetka koji su bili vjernici i upravo je vjerojatno i njima trebam zahvaliti da su mi usadili klicu vjere i jasno svemogućem Bogu koji je to u meni i proizveo, ali i podržavao. Moj otac nije imao ništa protiv kad sam se odlučio za svećeničko zvanje. On je kasnije sam napustio partiju i počeo je kasnije ići u crkvu i tako dalje. Dakle, sve se ipak razvijalo u jednom pozitivnijem pravcu. Zato kažem, malo je specifično ovo moje zvanje jer je Gospodin se poslužio malo širom rodbinom kako bi me doveo na ovaj put. I ja sam kasnije od oca prešao tetku i tetki, da, jer oni nisu imali djece, tako da sam od 10. godine onda bio kod njih, oni su me i školovali i želio sam biti kao još kao dijete, sam želio biti svećenik i tako sam se onda i uputio u Sjemenište u Suboticu, kasnije u Bogosloviju Đakovo, kratko, a onda čim je otvorena u Sarajevo Bogoslovija, prešao sam u Sarajevo i nakon odsluženja vojnog roka, onda sam na biskup poslao u Austriju, u Innsbruck, na nastavak studija i tamo sam završio i nakon redovitog studija, onda sam imao još specijalistički studij, tako, evo, do svećeničkog ređenja i nakon toga. Ja moram reći, ovo što ja sada radim, ja zbilja nisam nikad planirao raditi. Možda sam jedno naučio kroz sve ovo, a to je da treba biti otvoren onome što Bog hoće u konkretnom trenutku. I tako je mene, evo, zapao i Caritas i zatekao sam se na mjestu u biskupiji kad je počeo rat i preuzeo sam Caritas tad, ne znajući što će to sve značiti. Nismo mi imali nikakvog iskustva s Caritasom. To je sve bilo novo za nas, ali jednostavno sam zaplivao, jasno
imao sam i mnogo, mnogo pomoćnika i samog biskupa i svećenika, a i jako puno laika koji su mi pomogli i pomagali kroz sve ove godine. Evo i danas Caritas ima negdje 100-tinjak zaposlenih, što direktno u karitativnim programima, što u raznim drugim sektorima gdje se radi o jednostavno o stvaranju radnih mjesta. Evo, moram reći, u mnogo situacija sam osjetio da ne mogu ja to svojom silom, svojom snagom odgovoriti na sve te izazove koji su bili. I često puta sam se našao zbilja u bezizlaznoj situaciji, ali osjetio sam pomoć od ozgor i Božju providnost koja je to nekako vodila, a ja sam eto nastojao koliko mi je uspjelo, ne znam, to će valjda sve mogući na koncu i prosuditi, nastojao sam biti na raspolaganju za one poslove i one zadaće koji su se našli preda mnom. Nastavio sam jednostavno odgovoriti na izazove trenutka. Ja bih naše gledatelje pozvao da se pogledaju emisiju o Mariji Zvezda u Trapistima, gdje smo i bili kod proizvodne sira, pa može tamo više vidjeti. Sada bih vas pozvolio da nam predstavite vaš Caritas centar u Banja Luki. Dakle, u Banja Luci je sjedište biskupijskog Caritasa, od 86. godine, dakle 28. godina je kako mi je odjelujemo. Jedno vrijeme smo imali, pogotovo za vrijeme rata i nakon rata, dugo godina smo imali jedan ured u Zagrebu, koji je upravo zbog okolnosti koje su ovdje vladale imao zadaću da prikuplja pomoć i od Zagreba smo slali pomoć u Zagreb, iz Zagreba smo slali pomoć u Banja Luku. Ovdje je, kako već rekao, sada trenutno zaposleno što u karitativnim, što u drugim programima koji potječu iz Caritasa, oko 100-tinjak osoba. Ja bih naveo kratko samo one programe koje smo imali za vrijeme rata. To su većinom bili programi za preživljavanje, dakle podjela hrane, odjeće, obuće. Onda medicinske pomoći, u ratu smo otvorili jednu ambulantu, odnosno više ambulanti, to je bio jedan centar u staroj zgradi biskupije. Ta ambulanta je radila 14 godina, gdje jedno vrijeme je tu radilo 45 liječnika i sestara u raznim područjima, dakle medicine, gdje su se mogli pregledati ljudi koji nisu imali osiguranje ili jednostavno nisu mogli doći na red što se tiče pregleda i terapije. Osim toga, u ratu smo imali i jedan poštanski ured koji jednostavno služio za uspostavljanje veze ljudi iz Banja Luke i banjaluškog područja sa rodbinom u svijetu, ono Hrvatskoj, pa onda dalje u svijetu, u Sloveniji, Austriji, Njemačkoj i tako dalje. Imali smo i programe sjetve za vrijeme rata, jednostavno da ljudima damo nešto da rade, da ne gledaju samo odakle puca, odakle opasnost dolazi, nego jednostavno da se evo, nešto možda i sami doprinesu za svoj život. Poslije rata, to je dakle bilo 97. godine, započeli smo s programom obnove kuća i mi smo do sada obnovili preko 2400 kuća i stanova uz pomoć naših donatora, odnosno naših partnera koji su dijelom imali svoje urede ovdje u Banja Luci ili na području Banjaluke biskupije. Imali smo jedan ured za, kao pravno savjetovalište, koje je imalo zadaću da pomogne ljudima da ponovno dobiju u vlasništvo stanove i kuće koje su za vrijeme rata bile oduzete i zaposjednute od strane ovdašnjeg stanovništva, većinskog stanovništva. Dalje nastavili smo dakle s programom podjele hrane, odjeće i obuće. Ambulanta je radila i dalje. Onda smo imali uz ambulantu još iz ratnog vremena i program kućne njege. On se nakon rata još više razvio, tako da smo jedno vrijeme imali dakle više stotina
starih i nemoćnih osoba za koje smo se redovito brinuli, obilazeći po njihovim kućama. Imali smo jedno vrijeme dječji vrtić u Drvaru, koji je onda, evo, zbog nekih političkih intriga morao biti zatvoren. U Banja Luci smo, osim kućne, dakle, njege, osim obnove kuća, također poradili i na problemima koji tište obitelji. Tako da smo osnovali jedan centar za život i obitelj ovdje u neposrednoj blizini ove upravne zgrade Caritasa. I unutar tog centra za život i obitelj imamo razne projekte, kao što je, na primjer, tečajevi za trudnice. Onda imamo malu školu odgoja, onda smo imali i imamo još uvijek, dakle, pomoć roditeljima djece s posebnim potrebama, jer ti roditelji su često put prepušteni sami sebi da se snalaze sa svojom djecom kako znaju. Onda je bio također projekt koji već sad pri završetku, projekt borbe protiv trgovine ljudima. Imali smo također projekt, imamo još uvijek observaciju siromaštva. To je jedan zajednički projekt na teritoriju cijele Bosne i Hercegovine. Bio je također jedan projekt, on je završio, Mamin kutak, dakle, iskustva, odnosno, evo, problemi žena koje prvi put rađaju i eventualne opasnosti od depresija i sličnih bolesti. I također bio jedan projekt glazbenog, muzičkog karaktera kao jedna vrsta terapije za mlade i taj projekt je završio. Također bih spomenuo naše nastojanja oko pomoći školskoj djeci, tako smo u Prijedoru otvorili jedan internat za školsku djecu. Jedan takav internat sada gradimo ovdje u Banja Luci, završavamo ga zapravo, ove godine će biti gotov. Gdje stanuju djeca koja su iz udaljenih sela kako bi mogli u Prijedoru, odnosno u Banja Luci, pohađati razne škole, jer ti škola nema u njihovim mjestima, a roditelji nisu u stanju plaćati najamninu u gradovima. Dakle, to su djeca siromašnih obitelji i isto tako problem je što nema redovitih veza s gradovima, tako da djeca moraju često puta od ranog jutra pa do kasne večeri putovati tamo nazad, nekad i nemaju veze. Dakle, te linije nisu redovite. I do sad je, recimo, u Prijedoru imamo jako pozitivna iskustva s tim, evo, nadamo se također da će to biti u Banja Luci. Što se tiče njege starih i nemoćnih osoba, pokazala se potreba da se ipak otvori neka ustanova koja će primiti one osobe koje više ne mogu biti same. Tako smo pokrenuli i otvorili naš dom za starije osobe u okviru centra, socijalnog centra Ivan Pavao II. Samo ime ukazuje na područje gdje je papa, kad je dolazio u Banja Luku, Ivan Pavao II. Imao svetu misu. Na tom terenu smo mi napravili taj centar koji se po njemu zove. Za sada imamo 3 zgrade i 4. Gradimo, jer je to nekako i po gradskom planu predviđeno jedan niz zgrada, tako da proširujemo taj naš dom. Internat koji će također biti uz jedna od tih 5 zgrada. Završavamo, mi se nadamo koncem ove godine će biti cijeli taj niz od 5 zgrada završen, dakle 4 zgrade bi bile dom za starije osobe, jedna zgrada internat za školsku djecu. Na tom području je planirani su još neki drugi projekti, vjerojatno jedan dječji vrtić, ako Bog da, jednog dana. Tako da u tom domu imamo smješteno 60 i 70 osoba, kako on sad koncipiran. Nadamo se da ćemo moći za još nekih 20 mjesta proširiti kapacitete. Dom za starije osobe, koji se sada, dakle, u 3 zgrade je smješteno između 60 i 70 osoba, a sada se proširuje za jednu zgradu, a 5. Zgrada
u ovom nizu je internat za školsku djecu. Ona se upravo završava. Malo smo uvjetovani urbanističkim planom da je ispalo je malo više veće nego što smo prvotno željeli, ali smo se morali uklopiti u gabarite koje je grad postavio. Za sad je ovo naša improvizirana kapelica u domu za starije osobe, ali se nadamo da ćemo koncem godine imati novu kapelicu u četvrtoj zgradi koja se upravo gradi. Ja sam Žaklina Garić, ravnateljica sam Caritasovog doma za starije osobe. Ujedno sam i koordinator za kućnu njegu koju Caritas provodi na području naše biskupije za socijalno ugrožene starije osobe. Evo, nalazimo se u Caritasovom domu za starije osobe. To je socijalni centar koji nosi naziv Ivan Pavao II. Jer pokojni sada već sveti Ivan Pavao II. Je ovdje bio povodom svog drugog pohoda Bosni i Hercegovini, upravo na ovom mjestu na kojem se nalazimo. Caritasov dom je počeo s radom 2009. godine. Kapacitet mu je 70 kreveta. Uposleno je 30 osoba različitih profila, a moramo reći da su naši stanari različitih nacija i različitih vjerskih pripadnosti. Jako smo ponosni na to jer se ljudi jako dobro slažu, znači i na ovaj način Caritas daje svoj doprinos u pomirenju koje je jako potrebno Bosni i Hercegovini, iz kojeg se vidi da obični ljudi jako dobro i u miru mogu živjeti, ne samo jedni pored drugih, nego i jedni sa drugima. Mi znamo da mi njima ne možemo nadomjestiti obitelj njihovu, ali pokušavamo im stvoriti jednu kućnu atmosferu gdje se oni osjećaju prihvaćeni, zaštićeni, da osoblje ima razumijevanja za njih, jasno i taj profesionalni aspekt koji mi pružamo. Ovo okolo što ste mogli vidjeti, ovo zelenilo, to sve naši stanari koliko mogu, njima je to zanimacija, ne znam, onda imaju radne terapije, imaju vježbe sa fizioterapeutom, povodom svih važnijih blagdana, ne samo katoličkih, nego i pravoslavnih, pa i muslimanskih, to se svečano obilježava, tako da svi stanari, da u stvari mi i živimo to bogatstvo u Bosni i Hercegovini, tu različitost tog bogatstva. To proširujemo kapacitete, hvala Bogu. To će biti smještaj za još jedno 30 starih osoba, a u nastavku je planiran internat za školsku djecu, odnosno za studente, muške studente, jer časne sestre u Banja Luci imaju internat za djevojke, a ovo bi bilo za mušku, za socijalno ugrožene, iz socijalno ugroženih obitelji. A išli smo i s tim ciljem na neki način da bude dom za starije osobe, a da imamo internat, tako da bude ta međugeneracijska, tako kažem, povezanost, što najčešće su domovi za starije osobe prilično izolirano za sebe. A mi se nadamo pa i jednog dana, ako Bog da, planiran je ovdje dječji vrtić u nastavku. I mislim da će to biti nešto stvarno prekrasno. Imati sve generacije pod istim krovom. Zbog toga ravnatelj, sad, pošto smo izgradnji, dolazi malo češće nego inače. Jasno, naš osnivač je Caritas i mi podliježemo, na koncu i mi smo Caritas. Ali što se tiče poslovanja, dom je zasebnjan pravni subjekt, ali u svakom slučaju za mene, kao osobu koja je zadužena za ovaj dom,
od izuzetnog je pomoći kad uvijek mogu računati na savjet i na dugogodišnje iskustvo našeg direktora, a na koncu i našeg biskupa. Evo vidite ovdje gdje se nalazi naš Vrtjovo zelenilo, tu je pokojni sveti Ivan Pavao II. Imao svetu misu povodom drugog pohoda Bosni i Hercegovine. Spomenuo bih također kad se radi o starijim i nemoćnim osobama i jednu školu koja je pokrenuta duše na razini cijele Bosne i Hercegovine. To je prvi takav projekt u ovoj zemlji, škola za socijalna zvanja. Radi se zapravo o školovanju i to je onaj prvi projekt koji smo u okviru te škole pokrenuli. To je školovanje za njegu starijih i nemoćnih osoba. Ovo je već sada šesta generacija koja izlazi iz te škole. To je prilično intenzivna škola, nekih 6 mjeseci, nekih 500 sati, 200, otprilike pola teorija, pola praksa, gdje ta izobrazba se upisuje u radnu knjižicu, dakle dogovorena je zajednički s Ministarstvom za zdravstva ovdje u Republici Srpskoj. I nadamo se jednog dana da će ti koji su obrazovani ovdje, da će moći preko granice, jer postoji velika potreba u Austriji, u Njemačkoj, za, upravo za takvom radnom snagom. Tako da će možda uspjeti ti ljudi naći i posao, jer je nezaposlenost ovdje jako velika. Kad kažem nezaposlenost, onda je to negdje između 40 i 50%. Dakle, ovo je škola za socijalna zvanja. Sama zgrada završena je prije godinu i po i uistinu je prema najnovijim standardima uz pomoć Caritasa iz Austrije i jedne fondacije Švicarske uspjeli su se uklopiti sa svojim planom i dakle tako da je uz te donacije zgrada i napravljena i opremljena, vrlo, vrlo moderno opremljena. Ali tu se održavaju inače druge vrste edukacija. Dolaze i druge organizacije koje koriste prostore. I tu i Caritas Banja Luka ima, recimo, tečajeve za trudnice, održava isto tu. Posto. Tako da je Caritas nastoje odgovoriti na tu potrebu, pa smo osnovali jednu zadrugu, ali više obrtničkog, zanatskog karaktera. Zadruga kao zadruga danas više, mi smo je zatvorili oficijelno, ali postoji dalje radionice koje je nastovarija, bravarija, koje dalje rade, proizvode namještaj i potrebu, ovo što treba ljudima, povratnicima, ali i drugima, namještaj, na primjer, prozore, vrata i tako dalje. Naša stolarija, koja je pokrenuta prije 15 godina, s nakanom da proizvodi prozore i vrata za popravak kuća povratnicima, a prvotno je to većinom i radila, a sada najviše proizvodi namještaj. Isto tako za povratnike i za socijalno ugrožene obitelji. Ovdje imamo sada trenutno još i namještaja koji smo kupili za podjelu nakon poplave ljudima, tako da je malo zatrpano. Ovo su noge od kreveta koji se isto tako podijelu. Dolje vidite još par gdje smo pravili košnice za pčele, za ljude. Pa smo dijelili, jako puno smo toga podijelili, već to je već pri kraju. Da ljudi nešto kod kuće mogu raditi, eto. Ovi visoki ormari, to su gore za petu zgradu, za internat. Ovo. Da, to su ormari za djecu. U petoj zgradi.
to samo dok se još postave podovi pa će oni biti ugrađeni. To on radi, a ovo što je u kutijama, to je kupljeno. Eno, tamo otprilike, vidite kako izgledaju ti ormari. Onako će biti ustrojeno, isto se sastavi iz strahna i onda tako da ima jedna osoba i druga osoba. Lijepo to, lijepo. Ja sam već spomenuo danas da je podijeljeno namještaj već oko 100 obitelji. Kreveti i madraci i stolovi, stolice i ormari. Ali inače je tu radilo jedno vrijeme 6. Čak i 7. A sad je sad nas je ova, kako nije bilo sad neke puno, nego ovo pomalo proizvodnja, ali sad ova poplava kako je došla, onda nas je to sad malo iznenadilo, sad on sam ne može to više stići. Pa smo onda ipak kupovali sad, ali on gore radi za ove zgrade sad. I sad ćemo kupiti materijala za proizvodnju za malo duži rok za podjelu. Druga zadruga koju smo osnovali jest poljoprivredna zadruga Livač, dakle ona se nalazi u Lijevču polju. Izraz Livač je stari naziv za Lijevče polje još od predturskog doba i Livač je bilo jedno mjesto, dakle na Vrbasu, upravo dole u Lijevču polju, jedna utvrda i jedna župa, tako da smo htjeli malo posjetiti na povijest i kršćansku povijest i tim nazivom. Ta farma se, Bogu hvala, dobro razvila, tako da smo onda preko njemačke ambasade kasnije dobili dodatna sredstva. Oni su pitali da li mi želimo dalje raditi na toj farmi, odnosno proširivati, pa smo rekli da bi mi željeli jednu siranu. Oni su imali neka sredstva koja nisu uspjeli potrošiti te godine i morali smo ta sredstva u roku od 15 dana potrošiti. Mi smo ih potrošili i nabavili ono najpotrebnije za siranu. Još smo neka dodatna sredstva dobili i tako napravili siranu. I onda je došla još jedna ideja da se na farmi pokrene i proizvodnja bioplina i proizvodnja struje iz bioplina, tako da smo s pomoć jedne ekološke udruge iz Njemačke ostvarili taj projekt. Taj projekt je u okviru jedne Evropske akademije, dakle gdje jedna važna točka jest zaštita okoliša, dakle ekološki aspekt. Onda su nam rekli naši donatori, naši partneri, da mi vama osim te teoretske potpore i toga što ćete na teoretskoj razini raditi, da vam još i dva konkretna projekta postavimo kako to izgleda, tako da je nastao i taj pogon bioplina i nastala je jedna vrsta grijanja na drvo, dakle na jedna vrsta sječke, mljeveno drvo, gdje se može koristiti mnogo toga što inače propada po šumi, dakle otpad. To su naša dva ekološka projekta. Moram reći da evo sad smo upravo u fazi da nastojimo tu farmu i proširiti. Mi smo već i drugu štalu napravili uz pomoć kredita koji još uvijek vraćamo. Ali otvorili smo tamo 22 radna mjesta. I nadamo se sada kad ova druga štala, sad kad ovu drugu fazu proširenja završimo, da ćemo moći otvoriti još koje radno mjesto. Jasno, imamo mi i, rekao bi se, i više radnih mjesta jer surađujemo s okolnim stanovništvom i otkupljujemo od njih hranu za stoku. Sami obrađujemo preko nešto oko 200 hektara, ali onda još moramo dokupljivati hranu i na taj način pomažemo i ljudima koji se nalaze u blizini, pa negdje možda nekada ponekada i nešto dalje. Jeli? Na taj način što otkupljujemo od njih sijeno ili neke druge artikle. Jasno da u tom području postoji još potreba, mi bismo željeli uključiti malo više selo. Dakle, i na selima ljudi imaju nešto zemlje, imaju nešto voća i upravo na tom području bismo željeli u vezi sa trapističkim samostanom pokrenuti jedan centar za razvoj voćarstva i kako bi ljudi mogli
prodavati to što proizvedu i kako bi, osim što peku rakiju, da bi se još nešto drugo moglo s time napraviti. Da bismo malo unaprijedili to područje voćarstva, kao inače i poljoprivrede, jer mi u okviru ove naše zadruge dajemo edukaciju isto ljudima. Pa mislimo da bismo s tim projektom, koji nekako sad se počeo malo začinjati u glavi, da bismo s tim projektom mogli uključiti jako velik broj iz okolnih sela. Na taj način sigurno pomoći ljudima koji neke resurse imaju. Imaju nešto zemlje, imaju nešto voća, a teško je doći do radnog mjesta. Evo, spomenuo bih također da u, recimo, sad će doći, evo već jesen, pa će doći zimsko vrijeme, tu ima neki drugi programa koji su upravo specifični za zimu, kao što su peći, drva, još neke potrebe. Onda školska djeca, evo sada imamo upravo pomoć djeci koja polaze u školu, da ćemo vjerojatno preko 100 djece pomoći u kupovini školskih knjiga. Isto tako imamo sad u katastrofu koja nas je zadesila, ova poplava, i tu smo već počeli obnavljati barake ljudima. Imamo negdje sada otprilike mogućnost za nekih 80 stambenih jedinica da pomognemo u obnovi, to su najčešće zidovi, podovi, vrata, dakle ono što je stradalo od poplave, negdje i prozori, i da pomognemo ih u podjeli namještaja i možda nešto od bile tehnike. Mi smo već oko blizu 100 obitelji već podijelili krevete, madrace, ormare, stolove, stolice, ali to je svakodnevni, dakle, posao. Tu već imam od jučer, tu koji su dolazili, tako imamo vjerojatno još pa do jeseni, vjerojatno do konca 11. mjeseca, možda i 12. mjeseca, imat ćemo ostvarenje ovih, realizaciju ovih projekata, dakle ove pomoći koja je baš vezana uz poplavu. I jasno, željeli bismo u okviru toga možda pokrenuti i neki program sjetve, da malo, dakle, ljudi su oštećeni u tom pogledu, tako da kod mnogih više neće ni biti od ove godine ništa, jeli, jer je to voda jednostavno zagadila, odnijela, a postoji i neke potrebe za stokom. Pa nadamo se da će naši donatori izvana, među ostaloga je tu i Slovenija i Caritas Slovenije, koji evo pomaže i ovom prilikom je isto također pomogao. Kad je u pitanju Slovenija, ja bih spomenuo jedno partnerstvo koje je posebno mi drago, jer je nekako kontinuirano to ide i neka stalna veza i pomoć. To su kumstva za djecu od Caritasa Koper. Imamo mi Caritas Mantovu u Italiji, Caritas Duisburg u Njemačkoj, koji su isto u tom projektu. Dakle, to su kumstva na daljinu, gdje obitelji pomažu obiteljima ovdje. Imamo negdje oko 150 djece koje već godinama se pomažu. Jedni odlaze od djece, dakle, izlaze iz programa jer su već navrše 18 godina. Dolaze druga djeca. I mislim da se jako puno tu učinilo, iako na prvi pogled reklo bi se ti 25 eura mjesečno, jeli, ovdje puno, puno znači. I pogotovo što te obitelji već neke po 10, po 12 godina, to već su kumovi, već dvoje, troje, četvero djece u međuvremenu. I druga stvar što Caritas Koper također ovdje pomaže jeste da svake godine naprave bar jednu novu kuću. Dakle, od temelja pošalju nam novce, mi to izgradimo do krova, onda dođu mladi iz škole u Vipavi i tjedan dana borave ovdje, upravo su oni sada ovdje u Novoj Topoli, oni grade također za jedan težak socijalni slučaj, majka sa dva bolesna sina, majka starica sa dva bolesna sina, i onda oni postave sada krov kroz ovaj tjedan i onda
idu malo dalje kroz Bosnu i možda i malo dalje još južnije, ali to je već nekakva tradicija postala i moram reći, mladi su vrlo dragi, vrlo marljivi, za razliku svašta smo mi doživjeli kroz ove godine, ali Slovenci su vrlo disciplinirani, došli su da pomogne, oni rade i inače nema problema s njima. Zna nekada s drugim grupama je bilo problema, ali s njima nema. Dakle, posebno bi to istaknuo da je evo Caritas Koper tu naš vjerni partner već dugo, dugo godina. Ja mislim da je već 13. kuća nova, ali bude onda još i obnova nekih kuća uz to, jer nekad dođe malo više mladih, pa onda da imaju posla, recimo promijene krov na nečoj kući i tako. Smo dijaki Škofijske gimnazije iz Vipave in že 13. leto sodelujemo na delovnem taboru v Banja Luki. Škofijska Karitas iz Kopra je pobratena z Banja Luško Karitas. V letošnjem letu smo se odločili, da bomo pomagali družini iz Nove Topole in v tem delovnem taboru, ki bo trajal od 3. avgusta do 14. avgusta, bomo poskušali zgraditi prvo nadstropje hiše, plus kritje, se pravi streho, in tako da imajo dejansko ljudje, ki bodo noter prišli, streho nad glavo. Se pravi, to je do te prve, druge faze se zgradi to hišo. V tej skupini je v letošnjem taboru 22 dijakov, imamo tudi nekaj zunanjih dijakov, ki so pomočniki. Nam je zelo pomembno, da vzgajamo mladino od 14. leta starosti do 18. leta starosti v duhu pomoči drugim. Mislim, da nam to kar dobro uspeva. Da bom rekla, da število prostovoljcev raste iz leta v leto, ampak bom rekla, da se iz leta v leto družba močno spreminja. Enkrat je bolj mešana, je več fantov, drugič je več deklet in število tudi varira od 15 do 20 prostovoljcev imamo vsako leto. Dragi prijatelji, kot vidite, nas je pot zapeljala tudi v Bosno, kjer z nami ravnatelj Škofijske Karitas, gospod Matej Kobal. Lepo pozdravljeni, Bog vas živi. Dobar dan. In morda bi vas zaprosil, da nam poveste, katero lepo delo plemenito upravljate. No, tukaj smo na delovnem taboru, kjer pač imamo na ozemlju Banja Luške škofije, v Novi Topoli gradimo hišo za družino, ki pač trenutno živi v nemogočih razmerah in ki si sama pač nekaj dostojnega stanovanja nikakor ne bi mogla urediti. Koliko let že ta tabor, ta povezava poteka med Banja Luško škofijo in škofijo Koper? Banja Luška škofija in škofija Koper sta pobrateni že iz časov vojne v Bosni in Hercegovini. Kjer smo pač nekje takoj, kot Škofijska Karitas tudi začeli pomagati Škofijski Karitas Banja Luka. Najprej pač nekje bolj v denarju oziroma materialu, ker je bila Republika Srpska, ki predstavlja večino ozemlja Banja Luške škofije, zaprta in je bil praktično onemogočen dostop. Čim je bil pa omogočen dostop, smo začeli tudi z delovnimi tabori, ki sedaj pač nekje tešajo tudi že kar lepo vrste. Kako pa mladi sprejemajo to dve, to plemenito delo? Mladi se z veseljem odzivajo. Tokrat nas je na delovnem taboru vseh skupaj 21, tako da so se zelo lepo tudi leto vse zvali. Kako se pa počutite v tem predelu Bosne? Ja, jaz se tukaj zmeraj pač nekje počutim lepo, ker sem pač nekje v dobri družbi. Pač nekje vemo, ne, da tisto, pač nekje, kar delamo, delamo dobro. In tudi pač nekje lahko rečemo, da sedaj še nismo imeli kakšne negativne izkušnje. Kako bo pa drugo leto, da ste verjetno tudi prišli na ta tabor? Zelo pohvalno pa je, kako je tale karitativna dejavnost med Slovenijo, Koprsko škofijo in Banja Luško zelo lepo teče. Bog bo hvala, da je tako. Ja, mislim pač nekje, da sodelovanje, lahko rečem, skozi vrsta čas pač nekje je potekalo zelo korektno. Sigurno je Banja Luška škofija v primerjavi tudi z ostalimi škofijami v Bosni in Hercegovini v slabšem položaju. 90% svojih vernikov praktično zgodila, kar je
verjetno škof Tomarica zelo pač nekje poudaril in povedal, tako da pač nekje so potrebe še toliko pač nekje večje. Lahko pa, ne, in tudi tisto, ne, pač nekje kar nas v tem sodelovanju veselijo, tele pač nekje, da je Banja Luška škofija, ne, tudi zelo inovativna, pa kreativna v iskanju tega, kako pomaga človeku v stiski. Jaz se vam zahvaljujem za pogovor in naj vam bo vam in vsem vašim sodelovcem bolj bogat pečnik v večnosti. Hvala lepa. Hvala lepa. Poklone. I onda bi se zahvalio također za pomoć Caritasa Slovenije. Ove godine je došla i pomoć, dakle, došli su šleperi pomoći, materijalne pomoći u hrani, u odjeći, u obući, aparatima kućanskim. Vrlo vrijedna pomoć. I evo, spomenuo sam također i financijsku pomoć, obnova ovih kuća, odnosno sad što je u tijeku, i Caritas Slovenije u tome. Evo, pa na ovaj način želim i u Sloveniji našim darovateljima, dobročiniteljima srdačno zahvaliti. Ovdje se vidi da imaju ljudi veliko srce, ali najbitnije je da se ovdje vidi da je Bog veliki. Kako se vi sjećate posjete danas svetog papa Ivana II. U Banja Luci? Pa evo, to ste, ja bih ovo završio sada, uistinu mi smo doživjeli ovdje uistinu snagu zla koje je razaralo. Pa smo doživjeli i snagu ljubavi. I to uistinu od mnogih, mnogih širom svijeta. A u tome je papa, rekao bi, na svoj način prednjačio, jer mu je Bosna vjerojatno ni za jednu drugu zemlju nije toliko puta apelirao i pozivao, a onda i konkretno pomagao, jer sam bio u to vrijeme direktor Caritasa Bosne i Hercegovine uz ovu svoju zadaću za Caritas Banja Luku. Vodio sam za vrijeme rata i poslije rata jedno vrijeme Caritas Bosne i Hercegovine i moram reći, Vatikan inače pomaže preko biskupskih konferencija, preko Caritasa raznih zemalja, ali Ivan Pavao II. Je u više navrata direktno pomagao. I onda kad je došao u Sarajevo 1997. godine je dodijelio Caritasu također nagradu za mir Ivana 23. s jednim velikim novčanim prilogom. Onda je došao u Banja Luku. Ja moram reći da je to, i očito je on to i namjeravao, odati priznanje i posvjedočiti svoju blizinu s crkvom u Banja Luci koja je na poseban način stradala. Dakle, ovdje je provodilo se ono što se zove etničko čišćenje, pa prilike 95% katolika je protjerano iz ove biskupije, jedan veliki broj je ubijen kao civili u svojim kućama. Ubijen je i jedan broj svećenika. Porušeno je 90% crkvenih objekata i je teško stradalo. I mislim da Ivan Pavao II. Želio upravo, evo tu je do duše ostataka, ali on želio upravo tom ostatku ostataka reći niste sami. I zahvaljujući njemu, vjerojatno je mnogo toga zla se i smanjilo i evo, nekako se i uspjelo, jasno je, uz Božju pomoć izdržati. Ja moram reći da je taj posjet ne samo bio priznanje ovoj crkvi koja je toliko zla morala podnijeti, a da nije sa svoje strane učinila nikome zlo, a naprotiv, pozivala je cijelo vrijeme i katolike i na taj način se uspjelo ovdje zapravo izbjeći rat, da katolici ne uzmaju oružje. To priznanje je došlo sa strane pravoslavne strane od zvaničnika iz srpskog naroda, da je upravo na taj način spašen veliki broj ljudskih života, ne samo katolika, nego i pravoslavni. Ivan Pavao II. Je sigurno i značio jedan novi poticaj u ovoj crkvi
da i dalje čini sve što je moguće na pomirenju, ali i na konkretnoj pomoći. Mi pomažemo jako puno i pravoslavnom stanovništvu ovdje i smatramo to sasvim normalnom stvari, zajednički zajedno živimo i gledamo, čovjek je u nevolji i čovjek treba pomoći. Jasno da se Caritasu najviše obraća katolika i prema tome razumljivo je to, ali nismo se zatvorili samo u to područje. Na taj način želimo i jasno i ono ostvariti što Papa uvijek iznova traži, a to je da posvjedočimo ljubav koja ne pozna granice. On je samo ovdje svojim dolaskom i svojim riječima jasno još neke dimenzije nove, tako reći, dotaknuo, a to je pomirenje na još jednoj široj razini. On je ovdje također pozvao na opraštanje prema onim katolicima koji se ogriješili nekad u povijesti protiv drugih, protiv pravoslavnih ili ne znam drugih. Dakle, pružuje ruku pomirenja i drugima. Dakle, u mnogom pogledu je ta posjeta značila jako puno za ovu crkvu. Ali mislim i širi. Jer i moram reći, mnogo toga smo doživjeli tih dana i od strane većinskog stanovništva, da su nekako, vjerojatno, malo početi drugčije razmišljati i o papi i o onom što crkva čini ovdje. Kako je pa odzaziv trudnica na školu koju ste napomenuli? Da li je posjeće i muškarce? Pa otprilike negdje 20-25 parova posjećuju tu školu. To je škola od nekih 12 susreta gdje se izmenjuju razni stručnjaci, liječnici, medicinske sestre, babice i tako dalje. Dakle, jasno i psiholozi, i, dakle oni koji jednostavno da se nastoje odgovoriti na pitanja i probleme trudnice i onoga što slijedi nakon porođaja, kako bi taj proces protekao što bolje. To je naš jedan mali doprinos ovdje, jednostavno jednom mentalitetu da olakšamo nekakvu odluku za život. Ovdje je jako puno isto tako se nekako fiksiran pogled na smrt i na ono što se događalo, puno toga zla ovdje, ali želimo jednostavno okrenuti stvar i propagirati život, a ovdje je natalitet također vrlo, vrlo nizak. Ovdje je problem pobačaja također jako velik. Dakle, postoji uistinu velika problematika kad je u pitanju brak i obitelj. I mi pozivamo na te tečajeve ne samo žene, ne dolaze i muškarci. Rekao bi, ne baš redovito i ne baš svi, ali većina dolazi. Lijepo. Većina dolazi. Mislim da je to jako dobro i za sutra, jel te, kad se dijete rodi i kad treba oko djeteta se brinuti, kad treba dijete odgajati, da to nije često puta i ne mora biti sve samo na majici, nego da tu i otac ima svoju ulogu, ima pravo na to. Kako Caritas surađiva sa, kako surađiva sa svima terapistima, njihov sir smo i mi pokusili, je vrlo dobar, i može, gdje se može da se kupe? Pa možete kod terapista, možete na farmi, možete, ali možete i u prodavnicama ovdje. Sira ima po cijeloj Bosni i Hercegovini, dakle u puno, puno prodavnica. On je nekako, mi nismo nikakvu reklamu nikad radili. Sve reklame koje smo imali, to one su došle u velikom stilu, dakle manje više svi važniji mediji u Bosni i Hercegovini su o nama izvještavali. I novine su to donosile na čitavim stranicama, tako reći, te reklame smo dobivali besplatno. I u skladu s tim, i rekao bi i sama distribucija je išla s vremenom, pa mi smo danas na cijeloj teritoriji Bosne i Hercegovine zastupljeni. Nažalost, kako je Hrvatska ušla u EU, ne možemo više preko granice, bar za sada. Sada bi vas zamolio da nam predstavite še edutaktivni centar. Dakle, ja sam spomenuo da Caritas ovdje ima jedan centar, on je u
prostorijama Caritasa Banja Luka, ali je to jedan projekt Caritasa Bosne i Hercegovine. Radi se dakle o izobrazbi njegovatelja za starije osobe, ali sad se ide i dalje. Dakle, sad se ide i na asistente za osobe s posebnim potrebama, pa onda se ide na evo, osobe koje će biti obrazovane za čuvanje djece i za odgoj djece i tako dalje. I ići će se vjerojatno i na druge grupe koje trebaju pomoć. Spomenuo sam recimo da ta izobrazba za njegovatelje ima, dakle, uključuje u sebi nešto oko 500 sati, pola je otprilike teorija, pola je praksa. Teoriju oni obavljaju u toj zgradi koja je izgrađena upravo za te potrebe. Caritas je stavio na raspolaganje prostor, dakle plac, i imali smo jedan temelj već postavljen, nismo mogli dalje graditi, i onda je došla ideja da se tu napravi zgrada koja će odgovarati upravo potrebama te škole. To je prva takva škola u Bosni i Hercegovini. Tu se odrađuje, dakle, onaj praktični, onaj teoretski dio, a praksu polaznici te škole imaju ovdje u raznim domovima u Banja Luci. Jasno da željeli bismo svakako da i zakonodavac svojim zakonima prati taj, reklo bi se, napredak, jer crkva je u pogledu brige za starije i nemoćne osobe pokrenula puno inicijativa do sada ovdje. Željeli bismo da, recimo, zakonodavac propiše tko može njegovati stariju osobu, bez obzira gdje radio, ali koju izobrazbu ta osoba mora imati. I u tom pogledu je se startalo sa određenim inicijativama, kako bi se, evo, određeni standardi njege pokušali fiksirati, dakle, da oni koji, recimo, otvaraju domove za starije osobe, da ne uzmaju najjeftinije osoblje koje nema pojma zapravo o izobrazbi i nema i nikakve izobrazbe što se tiče njege, ali jasno, nije dovoljno samo tražiti da zakonodavac to traži, mi uz pomoć te škole, evo, pokušavamo i pokazati zajedno s ministarstvom što je to zapravo, što je taj standard koji bi trebalo ispunjati osoba koja se posvećuje njezi za stare i nemoćne osobe, jasno, i njezi, recimo, ili brizi za osobe s posebnim potrebama i tako dalje, ili za druge. Jako velik je interes za tu školu, tako da otprilike se prijavi 100 kandidata, a može se primiti 25, to je otprilike grupa, jedna generacija koja 6 mjeseci pohađa tu izobrazbu, tako da za sada nema nikakvih problema, naprotiv. Problem je zapravo što tim ljudi koji to završe ne mogu, bar ne mogu odmah naći odgovarajuće radno mjesto. Ali to je naš opći problem. Sada ću se zapitati ja i vjerojatno naši gledatelji, odakle uzimate vi, možda vaši saradnici, moć za sva ovaj veliki plemeniti rad? Pa ja bih rekao ovako, i spomenuo sam to na početku kad sam govorio o svom zvanju i o tome kako sam u Caritas došao. Ja sam 24 godine u Caritasu, dakle od početka Caritasa. Ja sam to puno puta doživio, da sam ja samo tako, eto, sredstvo, a da Božja providnost to vodi. Ja prvo nastojim da ne smetam Božjoj providnosti, nego da, evo, budem pogodno sredstvo, pa ponekad jasno ljudske ograničenosti. Osjetimo mi to svi ovdje koji smo u Caritasu, da su tu negdje granice ljudske tu. Tako reći, svakodnevno je to prisutno u našim mislima. A jasno, i puno puta smo se našli u situaciji da treba pomoći jer je nevolja velika, a nemamo sredstava, a onda na jednom se otvori mogućnost, jel te, i to smo također puno puta doživjeli. Upravo tu, reklo bi se, neobjašnjivu silu koja djeluje, jel te, znamo mi to čija je to sila, na koncu
ne radimo mi to radi neke svoje slave, radimo to radi Božje slave i želimo zapravo biti samo sredstvo onog Božje karitasa, one Božje ljubavi koju Bog i bez nas pokazuje prema čovjeku i bez naših zasluga pokazuje prema čovjeku, a mi eto malo imitiramo to donekle koliko nam uspije. Jasno, uvijek svjesni da ono što mi činimo da je to uistinu kap u moru, mi ne možemo pomoći u mnogo, mnogo slučajeva, mi ne možemo pomoći u nekoliko koliko bismo htjeli u jednom konkretnom slučaju, možemo donekle ublažiti nevolju. Ali mislimo da nam je zadaća učiniti ono što mi možemo. A ono što mi ne možemo, moramo reći, prepustiti Božoj providnosti dalje. To ste vrlo lijepo kazali. I rekao bi još nešto bi dodao. Dakle, imate ono jedan osjećaj kad vi, recimo, ja sam to puno puta doživio, kad se obitelj vrati kući. Pogotovo u onom vremenu kad se obnavljali kuće i kad su ti programi postojali, danas oni, nažalost, više ne postoji. I onda kad doživite da ste obitelji, evo, dali krevet, dali ste sto, dali ste stolicu, dali ste ormar, eto, ta kuća je okrečena, podovi postoje, dadete šporet i sad oni mogu doći i prespavati u svojoj kući, odnosno mogu početi živjeti u svojoj kući. I taj osjećaj, evo sad konkretno, tu neko može ponovno pustiti korijenje. Dakle, postoji to svakodnevno iskustvo koje nas još dodatno motivira, osim one Božje snage, kad vam uspije nešto ono konkretno, baš čovjek u potrebi priteći u pomoć i onda iz toga nekako uspijevate sladati mnoge nesporazume, mnoga razočaranja, mnoga od strane ljudi koji neki dođu s velikim očekivanjima koje mi ne možemo ispuniti, ali to nas nosi opet do sljedećeg takvog slučaja. Evo, dakle, jedno, reklo bi se, osim božanske snage, još nešto i ovo svakodnevno iskustvo nas dodatno motivira. Zadesile su i vašu biskupiju i velike poplave, ja bih zamolio gledatelje koji možu i vide i račun vaše biskupije na svojim ekranima da vam pomogaju koliko može. Kako su se odzazvali ljudi na ovu pomoć i koja je stigla i sa vani? Pa evo, ja sam već napomenuo, dakle, i samu tu činjenicu da nas je zadesila ta nevolja, ali i sad smo doživjeli jako veliku solidarnost. Ova poplava je zadesila dvije biskupije u Bosni i Hercegovini, dakle nismo samo mi, nego i Caritas Vrbosanske biskupije, također tu djeluje. Ti programi su velikim dijelom koordinirani sa strane Caritasa Bosne i Hercegovine, tako da mi nekako još uz ovu konkretnu pomoć koju dobivamo i realiziramo, da mi još pokušavamo sad u ovom vremenu nekako i međusobno rasti u komunikaciji, u koordinaciji, kako bi to što bolje ispalo na koncu. Mi smo nešto uspjeli dobiti kao Caritas Banja Luka s našim partnerima koje imamo na biskupijskoj ili župnim razinama. Negdje su partneri direktno sa župama uspostavili vezu ili biskupija. Tako je recimo Caritas Koper dovezao također pomoć ovdje u Banja Luku, to je biskupija, ali i Caritas Slovenije je dovezao ovdje pomoć. Dakle, to je već jedan nacionalni Caritas i biskupijski Caritas. I financijska pomoć je došla s raznih strana, tako da smo mi sada u mogućnosti, recimo, Caritas Austrije, imamo 30 stambenih jedinica, 30 baraka. Onda imamo također iz Austrije drugu vrstu pomoći, također negdje 25 stambenih jedinica. Onda mreža Caritasa, međunarodnog Caritasa, je osigurala daljnjih 25 stambenih jedinica, dakle ukupno je 80 stambenih jedinica za sad osigurano, što mi moramo realizirati do Božića ove godine. I to je već u tijeku. Tako da, osim podjele namještaja,
evo, obnova tih stambenih jedinica, a onda će još vjerojatno trebati, dakle, i ove kućanske aparate, odnosno biotehniku. Nešto ćemo moći u paketu sa obnovom, je nešto već planirano i od tih kućanskih aparata. I onda, kako rekoh, već treba će nešto još i za sjetvu i životinje. Da. Kako, možda bi bilo da nam kažete kakši su vam planovi, kako imate viziju za budućnost i možda nešto bi željeli napraviti, ali nije mogućnosti. Pa evo, uistinu želja mi je jedan dječji vrtić ovdje u Banja Luci pokrenuti. Pa ima potrebe, recimo, za domom za starije osobe i u drugom području biskupije, južno od Banja Luke. Koliko ćemo moći, ne znam. Svakako je jedna od vrlo velikih naših nakana jest pomoći u osiguranju radnih mjesta. Spomenuo sam već da bi to, recimo, bilo nešto u području voćarstva. Dobili smo zemljište jedno gdje ćemo povećati ove naše postojeće radionice i omogućiti edukaciju mlađih osoba u zanatima. I onda bismo tu također željeli, evo, možda pokrenuti i jednostavno prepustiti ljudima da se brinu za svoja radna mjesta, ali moramo za start osigurati prostor i mašine i da onda ljudi sami se brinu i da proširuju tu svoju djelatnost kako bi se zaposlilo što više ljudi, jer nama nema, ne treba imati nikakve iluzije da ovo može ići vječno ovako, jel te, i dolaz pomoć u hrani i u drugim područjima, to je negdje na izmaku. S druge strane, ovdašnja vlast je pomogne, ne pomogne, najčešće ne pomogne, ili ono što obeća, to neće, redovito neće doći. Što se tiče prikupljanja od domaćeg stanovništva, tu je uistinu vrlo, vrlo malo. Mi imamo, recimo, nedjelju Caritasa jednom godišnje u adventu i u biskupiji se skupi negdje 10 do 12 tisuća maraka. To vam je 5-6 tisuća eura. Pa otprilike, ja vam to mogu nekako izračunati, to vam je 3 mjeseca goriva za ono što Caritas ima, terenskog rada, kućne njege, što platimo za gorivo. Ja, dakle, bez ičega drugoga. Dakle, s te strane ne možemo bar u doglednoj budućnosti očekivati nekakav napredak, jer svi ti ljudi, ako on ima od, recimo, 100-150 eura mirovinu i od toga mora sve financirati, što on može dati? Tako da moramo, i u tom pogledu su i ovi naši projekti za zapošljavanje možda interesantni, za nas je zapravo tu jedan možda od izlaza, nastojimo to malo još, ne kažem, povećati, kako bismo osim zapošljavanja nezaposleni možda uspjeli kroz te projekte ostvariti još nekakve dobiti za ona područja rada u Caritasu koja samo troše. Dakle, da bi jedni radili, pa nešto možda i od toga ostalo za, recimo, kad bi kućnu njegu mogli iz toga financirati, to bi bio vrlo veliki napredak. A nadamo se da će nam to uspjeti. Bog da, da će Bog da tako dati. Jasno da uvijek, još uvijek računamo sa dobrotom dobrih ljudi. Još uvijek to treba, još uvijek mi ne možemo na vlastitim nogama stajati. Mi se trudimo da stanemo, ali smo još labilni. Ali evo, još nešto pomoći dolazi, puno manje do duše, ali evo, nadamo se da ćemo nekako uspjeti. Nikad mi nismo znali kako ćemo mi do konca godine isfinancirati svoje programe, nekad ne znamo ni kako ćemo na koncu mjeseca. Ali jednostavno plivamo, pa evo, plivamo već 24 godine, još nismo baš potonuli, nadamo se tako i dalje da ćemo, jasno, i on opet zahvaljujem mnogima koji nam kao privatne osobe i preko svojih župa, preko svojih biskupija, na razne druge načine, jasno pomažući svoj rodbini ovdje. To je vrlo važna stvar da oni koji rade u Hrvatskoj, u Sloveniji ili drugdje u zapadnoj Europi, da misle na svoju rodbinu ovdje i da im pomažu
i da to ne prepuste samo nekakvim karitativnim organizacijama, jer ostaje i dalje vrijediti četvrta Božja zapovijed brige za roditelje, jasno i ona obveza ljubavi prema bližnjem općenito. Drago mi je bilo da sam gostio ravnatelja doktora Milenka, da smo predstavili ovaj Caritas, ali na kraju bi vas zamolio da bi možda nešto položili na srce našim gledateljima koji će vjerojatno vrlo rado pogledati ovu misiju. Pa uz zahvalu koju uistinu dugujem i koju izričem uistinu od svega srca prema donatorima iz Slovenije, želio bi također evo reći, nemojte se umoriti činiti dobro. Blago onom koji može dati i koji hoće dati, jer tu, rekao bi, ulaže ne u neku banku koja će sutra možda propasti, tu ulaže onu vječnu Božju banku gdje ne propada i gdje će kamate se vratiti veće nego bilo kakve ovo svjetske kamate. Nemojte se umoriti činiti dobro i u Sloveniji gdje sigurno ima ljudi u potrebi. Svjesni smo mi da i tamo ima ljudi koji nemaju posla, idemo u obitelji kojima je teško isfinancirati potrebe svoje djece, ali evo, unatoč svega toga niste prestali gledati preko granica Slovenije i pomagati druge. Možda ćemo i mi jednog dana biti u stanju uzvratiti nekom vama ili nekom drugom, dao Bog da vi ne budete trebali te pomoći, ali naša je želja svakako da također sa svoje strane pokažemo da ljubav nije samo primanje, nego evo i davanje. Za sada možemo reći od srca hvala i Boga moliti da vam dadne snage, da možete svoje svakodnevne probleme rješavati, da Bog blagoslovi ono što vi činite kako bi to postalo još veće. Hvala lijepo. Ja bih se vam iz srca zahvalio za prijem, za riječi, misli koje ste podelili sa našim gledateljima. Poželim vama i svima suradnice obilje i Božje i blagoslova. Ovdje bi morao kazati riječ, sam razmišljao što bi vam na kraju mogao reći, ali riječ hvala je premalo i završio bi sa rečenicom, neka vam dobri Bog naplati na nebo i sve dobro. Hvala lijepa i vama isto, hvala da ste pokazali interes za našu situaciju i evo da smo mogli malo opširnije popričati o problemima, ali i o velikoj dobroti koju svakodnevno doživimo. A poslovili se budemo sa riječima hvala Isus i Marija do sljedeće emisije Pod poti, gdje ćemo posjetiti Franjevački samostan u Kraljevi Sutjeski. I dobrodošli. Dakle, to je za 20. godišnjicu Caritasa, a ovdje je, nisu baš svi suradnici, ali najveći dio jeste. Nisu ovi s terena, malo izdaljega. Sad ćemo, ako Bog da za 2 godine, ima 30 godina. Ovo je sjedište Caritasa, to je bila zgrada časnih sestara, i za vrijeme rata su one bile u kući, a mi smo radili u donjem dijelu, a poslije su one prepustile nama to. Tako da sad ovdje imamo upravo Caritasa i tu su stacionirani glavni projekti. Kao što je obnova, kao što je pravno savjetovalište. Centar za život i obitelj. I tu onda ostvarujemo projekte za trudnice, roditelje s djecom s posebnim potrebama, kumstva za djecu, borba protiv trgovine ljudima, observacija siromaštva.